Čvrsto stojeći na Božjim obećanjima, vjera odbija popustit ili pokorit se i nastavlja molit i čekat na odgovor. Jer sad nastavlja molit, nije u nevjeri zapomagat i očaju se nadat. Da li ovo razumijete? Nego je molitva već u duhu uslišena, ali to nastavit molit je približavat se u vremenu i prostoru uslišenja. Ti ga u vjeri već imaš i to se osjeti na molitvi, o tome govori. Čvrsto stojeći na Božjim obećanjima, vjera odbija popustiti pokorit se i nastavlja moliti čekat na odgovor, čak i kad je odgođen. A uglavnom je odgođen. I ljudi onda misle da nešto ne štima. Jedina stvar koja ne štima je tvoja nevjera i što ne poznaješ riječ i način na koji on djeluje na tvoj blagoslov u svakom pogledu. Čvrsto stojeći na Božjim obećanjima, vjera odbija popustiti, nastavlja moliti, čekat na odgovor, čak i kad je odgođen, znajući da je pobjeda sigurna. Kašnjenje u odgovoru je namjeravano isprobati i ojačati našu vjeru. Norvel je pred kraj života rekao, ljudi ne znaju, ne razumiju da je to najbolji dio molitve dok čekaš na uslišenje. Tu se najveća stvar događa. Razvija se povjerenje prema njemu. Tva se vjera čisti i jača. To je najbolji dio, a mi ga gledamo izbjeći skrati što više možemo. Kašnjenje u odgovoru je namjeravano isprobati, dokazati i ojačati našu vjeru. I trebalo bi u nama kašnjenje odgovor ili odgoda, trebalo bi u nama razvit postojanu volju koja više neće odustat od obećanja Božije. Hoće reći, ti si rekao, tako jest i nikako drugačije. Tako mora biti, ja neću odustat dok se to ne ostvari u tijelovi i u mom životu, dok ne postane ta riječ tijelom i u mom životu. I to bi trebalo u nama razviti postanu volju koja više neće odustati od obećanja Božjih, nego se odreće svog pogleda na stvari da bi se uzdala samo Boga. Što to znači? Pa ne pitaš se kad će, koliko, zašto, vidi kako je meni, što me boli, teško mi je, nego gledaš u njega i njegovo obećanje i samo jednu stvar govoriš, a to je tako je, hvala ti što si me uslišio i hvala ti što si vjeran i što me ljubiš i tako sve do uslišenja. To znači ustrajna molitva. O, volimo te Isu. E, tad nas Bog, vidjevši našu vjeru, nalazi spremne. Tad smo spremni, tu nas čeka. To je ono što mu ugađa Hebrejima 11.6. Tad će biti naš platac i nagradit nas. Tad nas Bog, vidjevši našu vjeru, nalazi spremne primit njegovu naklonost i daruje nam je naklonost. Sad komentira ovaj stih iz Luke. I on će sigurno odbranit, iako odugovlači. E sad ja sam ovo okrenuo, jer obrnuto je. Dok odugovlači, ti moraš znat da će sigurno odbranit. Jer sve ti je rečeno da se pravilno postaviš, misliš, govoriš, time vjeruješ, dok odugovlači. A pravilno je, hoće sigurno ili brzo će ih odbranit. To je sad već osmi stih. Da li ovo razumijete? Dok odugovlači, željeni rezultat ove Isusove slike ili poredbe jest da ti znaš, dok odugovlači, da li sigurno će odbraniti. To ti mijenja perspektivu. Da li sigurno će mi odbraniti? Da li odugovlači, ali da li sigurno, dakle nema greške, da odugovlači, ali da sigurno, ovaj period odugovlačenja je da bi razvio kod mene, da li sigurno, i kad si jednom razvio, onda si u pobjedi u svakoj situaciji.